političko pitanje u koje ne bi ulazio. Ne, hoću kazati u kojim uvjetima radimo. Ovo što fudbal, nogomet, ma dobro, razumijem, u Hrvatskoj donio, pa to je nešto nevjerovatno. Ta zemlja sa toliko malo, mala zemlja da bude u, da igra finale svjetskog kupa u fudbalu. Da. Pa to je nešto onaj. Već ova kad je u Francuskoj bilo svjetsko prvenstvo, 98. Oni su morali igrati finale. Jel tako? Morali su igrati to finale. Je. Mole, malo opuštanje, malo sreća, ono, okrenula se. Dobro, malo su imali više sreće u ovim fazama. Za treće mjesto. A to je nešto fenomenalno. Stvarno treba i se i zaslužiti. Ovi što gledamo, vaterpolisti. Pa to su momenti za naciju koja je jača po svim vidovima, ekonomski, politički, moralno, etnički. Ne znam kako sve. Treba li ti momci odati punu počast kad si svjetski prva? To je nešto, to si na nebu.